ponovo iz naše zemlje. Centralna manifestacija obilježavanja 8. godišnjice osnivanja prve pješadijske gardijske pukovnije oružanih snaga BiH i 21. godišnjica osnivanja HVO-a održana je u Orašju. Naglašena je predanost putu ka NATO-u. Na skupu u vojarni Sinovi Posavine bilo je najviše riječi o integraciji oružanih snaga Bosne i Hercegovine te Hrvatskom vijeću obrane kao jedna od komponenti koja je nastala na današnji dan, a koji se obilježava i kao dan prve pješačke gardijske pukovnije. Naši ciljevi su euroatlantske integracije, Evropska unija, izgradnja kapaciteta, rađenje na usavršavanju, školovanju, naravno da se ne zaboravi i čovjek, a i vojnik. Hrvatsko vijeće obrane kroz Vojsku federacije postiglo standarde i danas smo u oružanim snagama zajedno sa sve tri naroda u Bosni i Hercegovini i ostalim. Naša iskustva iz Domovinskog rata uvelike puno znače tim mladim vojnicima koji su danas na izvršenju zadaće u Afganistanu u mirovnoj misiji ISAF. U umjetničkoj galeriji Katarine Kosače u Mostaru priređena izložba fotografija iz Domovinskog rata pod nazivom Da se ne zaboravi. Oraška publika mogla je pogledati koncert Vojnog orkestra Oružanih snaga Bosne i Hercegovine.